gospodina, ja se uzdam, u njegovu se uzdam riječ. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hleb naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. Gospodine, usliši molitvu moju. Gospodin s vama. Pomolimo se. Bože, stvoritelji i otkupitelji svih vjerni, duša vas slugu svojih udjeli otpuštenje svih grijeha, neka im to Božne prošnje izmole oproštenje koje su uvijek željeli, koji živiš i kraljuješ vijeke vijekova. Pokoj vječni darujem, Gospodine. Počivali u mir Božijem. Duše njihove i duše svih vjernih mrtvi u milosrđu Božijem počivale u miru. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Thank you.